Zašto sam protiv zakona o radu? Zašto sam protiv zakona o radu? Pa zato što to nije rješenje za izlazak iz krize, već se zapravo radi o radikalizaciji iste politike koja nas je i dovela u krizu. Jednostavno. Novi zakon o radu predstavlja još jedan pokušaj vlade da posljedice krize prebije preko leđa najugroženijih. Kao da nije dovoljno što su troškovi režija sve viši, što je razina socijalne zaštite sve niže, što su zdravstvene usluge sve skuplje, tomu se sada još pridodaje takozvana fleksibilizacija radnog zakonodavstva. Predlaže se duže radno vrijeme, lakše otpuštanje, nesigurnije i potplaćenije zapošljavanje, uvek sada iscrpljujućim radnim uvjetima. Radničko nije tako postaje još neizvjesnije, a radnici time dodatno gube mogućnost da se planiraju život. Političari, korporativni šefovi i medijski komentatori jednoglasno naglašavaju da su ove mjere nužne, iako nijednu zemlju nisu izvukle iz krize. Dakako, prava namjera ovog zakona nije ekonomski oporavak, nego jača koncentracija moći u rukama kapitala. To je namjera koju trebamo osvijestiti, s kojom se trebamo suočiti i koju trebamo odbiti kako bi izbjegli daljnje ekonomsko i socijalno ponižavanje. Ne okrećite leđa. Još uvijek možemo opomenuti nametnuto. Danas se zakon tiče vas, pa sutra vaše djece.